Pozdrav i poštovanje, dragi naši spavneri. Dobrodošli u novu godinu. Zanimljiva je reći nova godina, jer nismo se ni okrenuli, a 2022. je završila. Hajmo započeti sa stilom. Za ulazak u novu godinu pripremili smo vam neke zanimljive free-to-play igre koje možete zaigrati u novoj godini. Stoga udobno se smjestite, uzmite svoje najdraže piće i uživajte u novoj listi Top 5 free-to-play igara. Ajdemo krenuti tradicionalno. Banana Shooter je casual first person shooter. Naravno, ovo nije najpopularnija igra na listi i upravo zbog toga smo je smjestili na sami početak. Vrlo je jednostavna, a sa ekipom i vrlo zalezna igra. Trenutno ima blizu 6000 reviewova na Steamu i stoji kao very positive igra. Možete ju pokrenuti na bilo čemu, stoga je i odlična ukoliko se nađete sa starim laptopom bez svojeg PC-a. Ukoliko tražite jedno zanimljivo, casual, FPS iskustvo, definitivno isprobajte Banana Shooter. Iduća igra na listi je igra o kojoj smo već radili gameplay komentar epizodu. Riječ je o Century, Age of Ashes. Ovo je vrlo zabavna Dragon Battle multiplayer igra. Sami uređujete i birate tip zmaja kojeg jašete u bitku, borite se protiv drugih igrača i birate kakve će moći imati vaši zmajevi. Ovo je jedno vrlo zabavno multiplayer iskustvo. Igra trenutno ima preko 15.000 reviewova na Steamu, te ima very positive ocjenu. Igra također nije preteška na resursima i može se pokrenuti na većini računala, uz jedini uvjet da računalo na kojem igrate ima dedicated, to jest odvojenu grafičku karticu. Spacepunk je free-to-play naslov koji je dostupan na Epic Games Store. Spacepunk je looter shooter action RPG u kojem ste u timu sa trojicom prijatelja, glavni zadatak vam je da letite galaksijom i borite se protiv aliena. Svakim novim igranjem je drugačija priča i drugačiji neprijatelji. Igra je dostupna kao single player i kao multiplayer, te vam garantira sate i sate zabave. Naravno, ne bi ova lista bila kompletna bez Fall Guysa. Fall Guys je dugo bila plaćena igra, niste ju mogli igrati ako je ne biste kupili. No, početkom 2022. godine otišla je u polje free-to-play igara i popularnost joj je samo narasla. Trenutno je ekskluziva naslov na Epic Games Store-u, te je dostupan i na Xbox i PlayStation platformama. Fall Guys je massive multiplayer cross-platform battle royale, u kojem se borite da stignete prvi do cilja i kvalificirate se u iduću rundu, sve dok ne ostanete posljednji i ne osvojite natjecanje. Vrlo je zabavna casual igra koja nas brzo zarazi i pruži vam sate i sate zabave. Posljednja igra na listi je trenutno vrlo popularna među streamerima i youtuberima. Riječ je o Multiversus. Ovo je vrlo zarazna casual platformer fighter igra, vrlo slična Smash Bros. I Brawlhalla naslovima. Igra je dostupna na Steamu, Epic Games Store-u, Xboxu i PlayStation platformama. Vrlo je jednostavna i puna je poznatih likova iz različitih filmova, crtića, stripova, knjiga. Brzo postane kompetitivna i nema boljeg načina za provesti večer sa ekipom. Ne zaboravite lajkati video i pretplatiti se na naš kanal za puno više kontenta. Također posjetite naše društvene mreže i web portal gdje svakodnevno možete pronaći najnovije teme iz područja gaminga, IT-a, filmova, serija, još mnogo recenzija i svega ostalog. Pridružite se našem Discord serveru gdje možete komunicirati sa nama i ostalim fanovima portala. Zahvaljujem vam se svima koji ste pogledali ovaj video, s vama kao i uvijek do sada Luka i do sljedećeg slušanja, pozdrav i doviđenja.